Evo, možemo početi sa sjednicom. Pozdravljam nazočne vijećnike i vijećnice, pozdravljam gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika, pročelnicu, voditelje odsjeka, ravnateljice trgovačkih društava, ovih ustanova i direktore trgovačkih društava i ostale nazočne na sjednici gradskog vijeća. Evo, prvo bi zamolio da se svi logirate, da utvrdimo kvorum. Konstatiram da je na sjednici nazočno 18 vijećnika i da vijeće može donositi pravovaljane odluke. Vijećnik Zoran Vinković se ispričao da neće biti nazočan na sjednici. Evo, sad bih vas zamolio sve da se ustanemo, poslušamo državnu himnu i minutom šutnje odamo počast poginulim braniteljima. Neka im je vječna slava i hvala. Dnevni red ste dobili u sazivu. Ja bih vas molio koliko ima prijedloga za izmjenu i dopunu reda da ih iznesete. Vijećnica Željka Golužan. Ja bih samo zamolila da se dnevni red nadopuni točkom izborom potpredsjednika gradskog vijeća iz reda većine. Dobro. Ima li još prijedloga za izmjenu i dopunu dnevnog reda? Evo, gradonačelnik se javlja, izvolite. Zahvaljujem, pozdrav svima, pozdrav nadležnom pročelniku, sazivaču današnje konstituirajuće sjednice gradskog vijeća, izabranim vijećnicima u ovom sazivu gradskog vijeća grada Đakova i ostalim prisutnima. Kako smo bili i unazad nekoliko mjeseci komunicirali od onog razdoblja lipnja, srpnja pa ajde kolovoza, kako gradsko vijeće nije bilo konstituirano, kako smo odradili ponovljene izbore za članove gradskog vijeća, nije tajne, nije nepoznanica da grad ima potrebu za
donijeti drugi rebalans proračuna koji sam i predložio prije nekih 2-3 tjedna, drugi rebalans proračuna grada Đakova, pa apeliram da na današnjoj sjednici gradskog vijeća se nadopuni dnevni red kako bismo odmah riješili i drugi rebalans proračuna iz razloga što za neke stvari nemamo vremena čekati iduću sjednicu gradskog vijeća. Neka su promišljanja bila da možda danas odmah idemo i sa proračunom grada Đakova za 2026. godinu i projekcijama za 2027-2028. Držim da to ne bi baš bilo ispravno, da ne bi bilo, ajde možda ni politički korektno predložiti proračun po principu sad za sad. I stoga će prijedlog biti da odradimo još jednu sjednicu gradskog vijeća tijekom prosinca kako biste svi na miru imali vremena pogledati prijedlog proračuna za iduću godinu i kako bismo mogli ga normalno raspraviti. Ali što se tiče rebalansa iz nekih tehničkih razloga bit ćemo u vremenskom tjesnacu, prvenstveno mislim zbog isplata potpora u gospodarstvu. Prijedlog će biti da se kroz rebalans podigne taj iznos sa 350 na 500 tisuća eura, što sam bio ranije komunicirao, i tek nakon toga možemo donijeti odluku o financiranju. Nakon te odluke ide onaj rok za žalbe, nakon tih žalbe ide konačna lista na koju opet prijavljeni imaju pravo na žalbu. I držim da kad bismo taj rebalans odradili uz proračun, da jednostavno ne bismo do 31.12. uspjeli isplatiti potpore u gospodarstvu. Zato je moj apel da vijećnici traže dopunu dnevnog reda sa drugim rebalansom proračuna za ovu godinu. Uz to isto da se danas odmah imenuje i Odbor za statutarno pravna pitanja, Odbor za financije i gospodarstvo, Povjerenstvo za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu, da se imenuju članovi Povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda. Također znamo da smo tu u velikom vremenskom tjesnacu, do 12. sada prosinca moraju sve štete biti unesene kako bi oštećenici mogli dobiti obeštećenje od države. Molim da se nadopuni dnevni red i sa time i uz prijedlogom rebalansa proračuna i primjerenih programa, znači izmjena i dopuna programa građenja komunalne infrastrukture, izmjena programa javnih potreba u kulturi, izmjena programa javnih potreba u sportu, izmjena programa javnih potreba u predškolskom odgoju, te da se nadoda izmjena programa u poljoprivredi i ruralnom razvoju na području grada Đakova za razdoblje 2024-2026. kako bismo se uskladili sa uredbom Europske komisije koja definira razinu dopuštenih de minimis potpora. Znamo da su one sad povećane na 50.000 eura, pa mi našu odluku moramo samo u tom dijelu uskladiti da više nije de minimis potpora kroz 3 godine dopuštena u maksimalnom iznosu 30.000 eura, nego 50.000 eura. Evo kažem, držim da je u najmanju ruku, reći ću, korektno da se ne gura sad proračun brzinski, nego da ga se predloži normalno kako ono i kaže naš poslovnik, minimalno 7-8 dana prije, da ga svi imaju prilike vidjeti, izanalizirati, da ga možemo i raspraviti. A što se tiče rebalansa, ako bismo ga odgodili za nekih 10-15 dana, fizički ne bismo stigli odraditi, ugovoriti i isplatiti potpore u gospodarstvu za ovu godinu. Evo, hvala. Hvala gradonačelniku. Evo, gospodin Ivica Mandić ima riječ. Dobro večer svima, čestitke svim izabranim vijećnicima, ali imao bih primjedbu na prijedlog gradonačelnika da idemo danas raspravljati o rebalansu. Mislim da je to minimum pristojnosti je da vijećnici dobiju na uvid rebalans da bi mogli suvisno raspravljati o rebalansu i o točkama, a ne da ovako to radimo. Vi imate većinu. Ako smatrate da ne trebamo dobiti materijale, ja prihvaćam i to, ali prihvatite tu odgovornost. Po meni, dajte nam barem 2 dana do srijede da vidimo o čemu se radi, koje su to točke i o čemu dalje. A sve drugo, po pitanju proračuna, molimo da poštivamo poslovnik kako nalaže. Mi smo danas došli da konstituiramo ovo vijeće i da izaberamo predsjednika. To ćemo napraviti, izbor zamjenika predsjednika i to. Ali nemojte nas dovoditi u neugodnu situaciju da počnemo ovaj mandat malo neobično. Mi ćemo o nečem raspravljati koje materijale nismo vidjeli. Ako imate hrabrosti, onda dajte taj proračun,
rebalans proračuna, mi nećemo glasati. Ja bih samo zamolio da sam uputio pitanje gradonačelniku. A gospodine, vi ste tu samo kao gost. Ako vam gradonačelnik dozvoli, možete. Vi niste ravnopravni sudionik u ovoj vijećnici. I gradonačelnici, ja vas molim, ako vi date riječ gospodinu do vas, to može. Ali ja sam rekao vama i rekao sam vijećnicima. A vi se ovdje ponašate kao gost. Hvala lijepo. Hvala vijećniku Ivici Mandiću. Vijećnik Marin Hrastnić javio za riječ. Hvala, lijep pozdrav svima. Također evo čestitam svim izabranima. Pa ja bih prihvatio sugestiju gradonačelnika i predložio dopunu dnevnog reda sa ove 3 točke i to znači prijedlog rješenja o izboru predsjednika i članova odbora za statutarno pravna pitanja, B. izboru predsjednika i članova odbora za financije i gospodarstvo, C. imenovanju predsjednika i članova povjerenstva za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Đakova, pod D. imenovanju predsjednika i članova povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda. 7. točku, prijedlog pod A. drugog rebalansa proračuna grada Đakova za 2025. godinu, pod B. druge izmjene i dopune programa građenja komunalne infrastrukture na području grada Đakova za 2025. godinu, pod C. izmjena programa javnih potreba u kulturi grada Đakova za 2025. godinu, pod D. izmjene programa javnih potreba u sportu na području grada Đakova za 2025. godinu i pod E. izmjena programa javnih potreba u predškolskom odgoju grada Đakova za 2025. godinu. Te točku 8. prijedlog izmjena programa u poljoprivrednom i ruralnom razvoju na području grada Đakova za razdoblje 24. do 26. godine. Hvala. Zahvaljujem vijećniku Marinu Hrastoviću. Ima li još prijedloga? Molio bih gradonačelnika, ništa, zamjenik gradonačelnika, gospodin Antun Galić, izvolite. Hvala lijepa, poštovani pročelniče, predsjedavajući današnjeg početka sjednice konstituiranja prve konstituirajuće sjednice u drugom pokušaju nakon ponovljenih izbora za gradsko vijeće. Ja vas molim da vidim da će već biti ovaj saziv gradskog vijeća dinamičan i zanimljiv, pa vas molim da se pridržavamo svi dnevnog reda i da ne dozvolite da odmah u početku onaj ko bude predsjedavao sasjećete dobacivanja iz klupa i ne date nikome da govori dok ne dobije riječ. Evo, ja se zahvaljujem na dobivenoj prilici da se obratim. Naime, ispred gradskog vijeća u ovom sazivu, koji će danas biti, nadam se, i konstituirano, nekoliko zahtjeva je koji gore pod nogama građanima grada Đakova. To su prvenstveno preko 300 ugovora koji očekuju potpisivanje grada Đakova sa našim poduzetnicima i znamo svi koji se iole ikad u životu bavili poduzetništvom i gospodarstvom, a ne bili pijavica na proračunu kako gradskom, državnom, županijskom i tako dalje. Znamo svi da je u današnjem svijetu našim gospodarstvenicima i vrijeme novac. Bitno je da se ispoštuje procedura, da 300-tinjak ugovora koji očekuju naše poduzetnike, odnosno gospodarstvenike sa područja grada Đakova koji dobiju prijeko potrebne potpore u gospodarstvu kako bi olakšali svoje poslovanje, kako bi pogurali grad sa svojim potporama, pogurao njihov gospodarski razvoj. To su ljudi koji zapošljavaju, koji pune proračune, koji isplaćuju plaće i mi se moramo držati procedure i omogućiti da u ovoj kalendarskoj godini ispoštujemo sve rokove i isplatimo potpore koje naši gospodarstvenici i očekuju. Da je bilo volje, ovo ne bi radilo se ad hoc u početkom zadnjeg mjeseca u 2025. godini, nego bi gradu uštedjeli 50 ili 100 tisuća eura koje smo izgubili ponavljanjem izbora za gradsko vijeće, pa bi se to već odradilo tamo negdje u kolovozu ili rujnu i naši gospodarstvenici već itekako imali davno novac na svom računu i već taj novac bi mogli oplemeniti i iskoristiti za nekakve nova ulaganja u svome gospodarstvu. Evo, to je jedan od razloga zašto se pred gradskim vijećem nalazi ovakav zahtjev kako bi se mogli prvenstveno ispoštivati rokovi. Gradonačelnik je jasno objasnio da smo u vremenskom tjesnacu, jer nekakve akti koji se donose i potpisuju ugovor imaju nekakve rokove koji se moraju ispoštovati, a isto tako oko 390 zahtjeva
štete u poljoprivredi koje su, ja ću reći, u zadnji vlak uhvatili naši poljoprivrednici, jer nam je i Vlada Republike Hrvatske u zadnji tren dozvolila da produžila onaj rok koji je istekao 12.12. ove godine istječe. Do tada se mora u registar Ministarstva poljoprivrede unijeti svi podaci i budite svjesni da evo, ljudi koji rade na tome da to treba fizički odraditi. Znači tek kad se imenuje povjerenstvo za procjenu šteta od elementarnih nepogoda koje su dogodile se tijekom ovog ljeta na našim poljoprivrednim prvenstveno usjevima, kako bi se moglo na vrijeme u resorno ministarstvo prijaviti, kako bi mogli naši poljoprivrednici u nekakvom vremenu koje je ispred nas dobiti ta obeštećenja. Isto tako, znači, radi se o vremenski tjesnacu. Hvala Bogu da je pameti bilo, evo, da imamo vijeće koje će raditi, koje neće opstruirati, pa evo, to je prijeko potrebno da se donese. Hvala lijepa. Zahvaljujem zamjeniku gradonačelnika. Ili ima još prijedloga? Vijećnica Ljiljana Pološki-Jurjević. Zahvaljujem pročelniku. Dobro večer, lijep pozdrav svima. Čestitam svima na izboru u ovo gradsko vijeće. Dakle, što se tiče imenovanja svih odbora, apsolutno smo za i naravno da ćemo podržati imenovanje i odbora za procjenu štete i sve, ali vas molimo da dozvolite barem 2 dana da se pogleda rebalans. Znači, ako je on stavljen na e-savjetovanje, znači moglo je doći do promjena u tome svemu i to nije konačni materijal. A dozvolite da, ne znam, tipa ne gledamo u grah, nego da gledamo u dokumente stvarne koje jesu, pa da onda raspravljamo o tome. I bit ćemo konstruktivni, i bit ćemo afirmativni, ali nam dozvolite da imamo dokumente. Hvala vam. Zahvaljujem vijećnici. Ima još vijećnika za raspravu? Može, ovo ćemo shvatiti gradonačelnikovo, zamjenikovo, pročelnicu kao obrazloženje za dopunu dnevnog reda. Izvolite. Da. Dobra večer svima. Čestitam izabranima također. Evo, što se tiče rebalansa proračuna, on je davno pripremljen. Nismo ga mogli stavljati dok nismo vidjeli tko su vijećnici, naravno. Mi smo se potrudili ove godine i neki od bivših vijećnika su čak bili u povjerenstvu za dodjelu potpora u gospodarstvu, pa ipak nisu podigli ruku u ovome vijeću da se konstituira vijeće da naši gospodarstvenici još u 9. mjesecu prime potpore. Znači, sad ste nas doveli u vremenski tjesnac. Naime, u javnom pozivu koji je javno objavljen na web stranici grada za gospodarstvo i za poljoprivredu vam točno piše procedura. Znači, nakon procjene povjerenstva sastavlja se zapisnik, predlaže se odluka o dodjeli potpora u gospodarstvu i nakon objave te odluke gospodarstvenici imaju 5 dana pravo prigovora. Znači, neko može i zadnji onaj 5. dan poslati prigovor. Može i poštom. I mi moramo, znači, na te sve prigovore i odgovoriti. Neki će možda biti odbijeni, neki prihvaćeni. Nakon toga konačnu odluku donosi gradonačelnik. Tek nakon te konačne odluke se sastavljaju ugovori kojih čuli ste ovdje da ima preko 300. Za gospodarstvo plus još za poljoprivredu. Znači, poljoprivreda ima svoje ugovore. Treba se te sve ljude kontaktirati, pravovremeno poslati pozive za potpisivanje tih ugovora i treba se isplatiti, znači, sredstva iz proračuna u ovoj godini. Kao što znate, Badnjak i Božić, ove godine Božić pada u četvrtak, znači ne radi se četvrtak, petak, subota, nedjelja. Svi znamo da 31.12. na staru godinu FINA radi skraćeno. Znači, sve te ugovore neko treba i u financijama ukucati njihove IBAN računa. A nisu tu samo i ugovori u gospodarstvu i poljoprivredi, tu će biti i isplate stipendija učenicima, studentima i sve ostale potpore što kasne znamo već zbog čega. Ako nekom nije jasno zašto danas mora ići rebalans, onda mislim da dignite ruku protiv, ja nemam niš protiv, kao službenica koja radimo odgovorno i savjesno u ovom odjelu. I koji smo se zbilja potrudili još ljeto sve pripremiti, ali evo ispalo je tako kao što je ispalo. Hvala.
Hvala kolegici Sanji. Evo može gospodin Ivica Mandić. Samo bih vas molio sve da se držimo dnevnog reda. Ja razumijem sve ovo što je rekla pročelnica, sve je to u redu, ali nemojte kriviti neko koji nije kriv za ovo. Vi krivite opoziciju da mi nismo se konstituirali. Pa vi ste bili pobjednici izbora, što se niste konstituirali? A ovdje bih rekao zašto protestiram kod rebalansa. Imali smo 11 dana od izbora. 3 dana nakon što su objavljeni službeni rezultati, mogli smo ići u konstituiranje vijeća. I vi sad nama dovodite nas pred gotov čiv, ako danas ne dignemo ruke, ne to ne napravimo, svijet propada. Onaj dio komisija koji trebaju raditi, to treba odraditi. Sad će mi neko govoriti da treba IBAN i ne znam, matični broj. Pa to su priče za malo djecu. Budimo konstruktivni, budimo brzi i budimo konkretni. Ako želite prihvatiti naš prijedlog, prihvatite. Ako ne želite, te ćete odluke doneti sami. Vi to možete. Hvala lijepo. Zahvaljujem vijećniku Ivici Mandiću. Ili ima još prijava? Evo, gradonačelnik, izvolite. Inicijator apela. Mogu djelomično razumjeti djelomično nezadovoljstvo, ali ipak duboko sam uvjeren da treba prevladati interes većine. A to je preko 300 poduzetnika, obrtnika, poljoprivrednika koji očekuju gradske potpore. Proračun, nakon što se usvoji dnevni red, rebalans proračuna bit će dignut svim vijećnicima kroz sustav. Kako to postane dio dnevnog reda, imat ćemo i stanku i u samom obrazlaganju točke voljan sam sve pojasniti do zadnjeg detalja. Opet kažem, znam da je malo neobična situacija, ali s obzirom na vremenski tjesnac i na to što sve još tehnički treba posla odraditi, mislim da je najmanji problem da odmah danas odradimo rebalans proračuna. U suprotnome, tek sutra predsjednik vijeća može sazvati novu sjednicu, pa onda 8 dana prije, pa evo nas već na 10.12. pa evo vikenda. Nema šanse da bi službenici uspjeli to odraditi u ovoj proračunskoj, u ovoj kalendarskoj godini. I mislim da ne bi nikom trebao biti problem što ćemo brzi drugi rebalans proračuna donijeti po modelu praktički sad za sad. Kažem, bit će predložena stanka dok odbori budu zasjedali po tom pitanju i bit ću spreman objasniti svaku promjenu u proračunu ovogodišnjem, a za proračun za 26. rekao sam, bit će predložen u skladu i sa normama, u skladu sa našim poslovnikom, kako smo i do sad navikli, 8 dana prije. Zahvaljujem gradonačelniku. Vijećnica Željka Goluž, izvolite. Imala sam potrebu javiti se jer sam očekivala gospodin vijećnik Ivica Mandić kada dođe ovdje da će se ispričati dogradonačelniku zbog izraza koji je koristio. Mene je strašno zasmetao, nadam se da ste ga svi čuli i ja ću zamoliti predsjedavajućeg da ubuduće upozori ukoliko bude ovakvih dobacivanja. Čuli ste što je rekao i kakvim ga je imenom nazvao. Evo, molim vas, reagujte. Hvala vijećnici. Evo ja ću još jednom apelirati na sve da se držimo točaka dnevnog reda i poslovnika gradskog vijeća. Vijećnik Josip Matka, izvolite. Poštovani gospodine predsjedavajući, poštovani gospodine gradonačelniče sa suradnicima, poštovani direktori i ravnatelji gradskih poduzeća i ustanova, poštovane kolegice i kolege i predstavnici sedme sile. Prekršit ću ja poslovnik s obzirom da u poslovniku jasno stoji da o predloženom dnevnom redu ne raspravljamo. Dakle, ako netko ima prijedlog za promjenu dnevnog reda, on se iznese i o tome se ne raspravlja. O tome se samo glasa. Znači, nema potrebe da o tom pričamo. Kažem, javio sam se iz tog razloga jer vidim da nismo dobro počeli. Ovo ne ide u dobrom smjeru. Može gradonačelnik imati svoje argumente, može oporba imati svoje argumente, sve je to u potpunosti jasno. Ali dopustite, ovakav primjer još nismo imali. Da dođemo na sjednicu gradskog vijeća
da imamo točku o kojoj trebamo raspravljati, a da nemamo materijale. Oprostite, da se ne znam o čemu radi. Ja nisam spreman za to dići ruku, nisam spreman raspravljati kad ne znam o čemu ćemo razgovarati. Znači, da li se mogla sjednica vijeća sazvati prije tjedan dana? Vjerojatno je mogla. Zašto nije? Ne znam. Pustimo sad šta je bilo ljetos, šta je bilo u 7. i 8. mjesecu. Ali bez materijala, oprostite, ja ovo podržati ne mogu. Evo, toliko. Hvala vijećniku. Ima li još prijavljenih za... Nema. Evo, ukoliko nema više prijava za dopunu dnevnog reda, ja ću sukladno odredbama Poslovnika samo da podsjetim, znači ovaj dio je bio prijedlog dvoje vijećnika za dopunu dnevnog reda i obrazloženja točaka, što predlagatelj mora obrazložiti točku koju predlaže da bude točka dnevnog reda. Prvi prijedlog je bio prijedlog vijećnice Željke Goluža za točku 5. izbor potpredsjednika gradskog vijeća iz reda većine. Ko je za to da se dnevni red dopuni s tom točkom? Evo, molim vas kroz sustav. Samo da napomenem još sukladno odredbama Poslovnika o radu gradskog vijeća za dnevni red se glasa za i protiv, tako i za dopune. Znači, ova dopuna dnevnog reda je usvojena jednoglasno. Možemo preći na drugi prijedlog vijećnika Marina Hrastovića za točke 6, 7 i 8. Utvrđujem da je ovaj prijedlog usvojen sa 10 glasova za i 8 protiv. Sad dajem na glasovanje cijeli dnevni red sa ovim dopunama. Molim da se izjasnite ko je za, ko je protiv. Utvrđujem da je dnevni red usvojen sa 10 glasova za i 10 za i 8 protiv. Prelazimo na prvu točku dnevnog reda, izbor predsjednika i članova mandatne komisije. Molim prijedloge za članove mandatne komisije. Evo, vijećnik Vinko Vukadin, izvolite. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedavajući, štovani gradonačelniče, zamjeniče, pročelnice, čestitke svim izabranim vijećnicima. Prijedlog za izbor predsjednika i članova mandatne komisije. Za predsjednika mandatne komisije sa 10 potpisa predlažemo Antoniju Grubešu. Za članove mandatne komisije predlažemo Darija Rajića i Ivicu Matkovića. Hvala lijepa. Zahvaljujem. Ima li još prijedloga?
Ukoliko nema, dajem na glasovanje ovaj prijedlog da se za predsjednicu mandatne komisije izabere Antonija Grubeša, Dario Rajić i Ivica Matković za članove. Tko je za? Molim da se izjasnite. Evo ti ga ovo. Prijedlog je usvojen sa 18 glasova za, jednoglasno. Evo sad bi trebali odraditi jednu stanku od 15 minuta da se mandatna komisija sastane pa ćemo nastaviti dalje. Evo možemo nastaviti ako svi vijećnici tu. Molio bi predsjednicu mandatne komisije da pročita izvješće mandatne komisije. Poštovani predsjedavajući, poštovani gradonačelnice i poštovani vijećnici, mandatna komisija na prvoj sjednici održanoj dana 1. prosinca 2025. godine podnosi sljedeće izvješće o rezultatima glasovanja za Gradsko vijeće grada Đakova na izborima održanim 9. studenoga 2025. godine. Gradsko izborno povjerenstvo grada Đakova utvrdilo i objavilo konačne rezultate glasovanja za članove Gradskog vijeća grada Đakova izabranih na izborima održanim 9. studenog 2025. godine prema kojima su u Gradsko vijeće grada Đakova izabrani sljedeći vijećnici. S liste Hrvatska demokratska zajednica koja je dobila 10 mjesta izabrani su Marin Mandarić, Mario Plavčić, Marin Hrastović, Željka Goluža, Dario Šakota, Antonija Grubeša, Monika Gašparević-Prša, Josip Rajzl, Vinko Vukadin, Marinko Božić. S liste Hrvatska stranka umirovljenika, Hrvatska narodna stranka, Liberalni demokrati, Hrvatska seljačka stranka, Pravo i pravda koja je dobila 6 mjesta izabrani su Zoran Vinković, Natalija Knezović, Ljiljana Pološki-Jurjević, Mirjana Adrić, Ivica Mandić, Ivana Francen. Kandidacijske liste grupe birača koja je dobila 2 mjesta izabrani su Ivan Mihalj, Krešimir Uzun. S liste Socijaldemokratska partija Hrvatske, Mladi za Đakovo koja je dobila 1 mjesto izabrana je Sanja Bježančević. Sukladno članku 90. stavku 4. Zakona o lokalnim izborima Marinu Mandariću, gradonačelniku grada Đakova, mandat u gradskom vijeću miruje po sili zakona. Hrvatska demokratska zajednica odredila je da Marina Mandarića zamjenjuje neizabrana kandidatkinja s liste Josipa Režić. Sukladno članku 79. stavku 7. Zakona o lokalnim izborima mandat u mirovanje su stavili sljedeći vijećnici: Sanja Bježančević, Dario Šakota i Monika Gašparević-Prša. Sukladno sporazumu o izbornoj suradnji Socijaldemokratska partija Hrvatske odredila je da vijećnicu Sanju Bježančević zamjenjuje neizabrani kandidat s liste Josip Matkov. Hrvatska demokratska zajednica odredila je da vijećnika Darija Šakotu zamjenjuje neizabrani kandidat s liste Ivica Matković, te vijećnicu Moniku Gašparević-Prša zamjenjuje neizabrani kandidat s liste Dario Rajić. Slijedom navedenog, dužnost vijećnika Gradskog vijeća grada Đakova obnašat će Mario Plavčić, Marin Hrastović, Željka Goluža, Ivica Matković, Antonija Grubeša, Dario Rajić, Josip Rajzl, Vinko Vukadin, Marinko Božić, Josipa Režić, Zoran Vinković, Natalija Knezović, Ljiljana Pološki-Jurjević, Mirjana Adrić, Ivica Mandić, Ivana Francem, Ivan Mihalj, Krešimir Uzun, Josip Matkov. Mandatna komisija utvrđuje da je kandidacijska lista Hrvatske demokratske zajednice dobila najviše glasova, ukupno 4426. Sukladno članku 87. Zakona o lokalnim izborima, konstituirajućoj sjednici vijeća do izbora predsjednika predsjeda Mario Plavčić. Zahvaljujem predsjednici mandatne komisije. Drugi dio, tako ćemo ga nazvati, ove točke je polaganje prisege. Znači, prisega je deklaratornog svečarskog karaktera. Ja bih molio vijećnike da se svi ustanu i nakon
što ja pročitam tekst prisege, pojedinačno ćemo pozvati vijećnika da dođu ovdje osobno potpisati, kažu riječ prisežem i onda dođu potpis. Prisežem svojom čašću da ću dužnost člana gradskog vijeća obavljati savjesno i odgovorno i da ću se u svom radu držati Ustava Republike Hrvatske, zakona i statuta grada i poštivati pravni poredak, te da ću se zauzimati za svekoliki napredak grada Đakova, županije i Republike Hrvatske. Evo sad bih molio vijećnike pojedinačno kad ih prozovem da izgovore riječ prisežem i dođu ovdje potpisati. Mario Plavčić. Marin Hrastović. Željka Goluža. Ivica Matković. Antonija Grubeša. Dario Rajić. Josip Rajzlo. Vinko Vukadin. Marinko Božić. Josipa Režić. Natalija Knezović. Ljiljana Pološki-Jurjević. Mirjana Adrić. Ivica Mandić. Ivana Francem. Ivan Mihalj. Krešimir Uzun. I Josip Matkov. Evo ja još jednom čestitam na izboru i izvolite sjesti. Možemo nastaviti dalje sa radom, a pozvao bi vijećnika Marija Plavčića da preuzme vođenje sjednice dalje. Uvažene vijećnice i vijećnici, od srca vam čestitam na izboru u gradsko vijeće, a ujedno i na položenim prisegama. Prije nego što nastavimo s radom, vjerujem da će ovo gradsko vijeće, ovaj saziv gradskog vijeća proteći u konstruktivnoj raspravi svih vijećnika tijekom cijelog mandata u interesu grada Đakova i stanovnika grada Đakova. Možemo prijeći na sljedeću točku dnevnog reda,
To je izbor predsjednika i članova odbora za izbor i imenovanja. Evo, napomena da je u sustavu podignuto materijali vezano za rebalans. Dakle, sljedeća točka dnevnog reda je izbor predsjednika i članova odbora za izbor imenovanja, pa molim prijedlog. Uvaženi vijećnik Vinko Vukadin. Izvolite. Poštovani predsjedniče, cijenjeni vijećnici, čestitke na izboru. Za predsjednika i članove odbora za izbor i imenovanja. Za predsjednika odbora za izbor i imenovanja predlažemo Marinka Božića. Za članove odbora za izbor i imenovanja predlažemo Željku Golužu, Josipu Režić, Vinka Vukadin i Josip Rajzl. Hvala. Hvala vijećniku Vukadinu. Ima li drugih prijedloga? Ako nema, možemo ovaj prijedlog staviti na usvajanje. Dakle, za predsjednika odbora za izbor imenovanja predložen je Marinko Božić, a za članove odbora Željka Goluža, Josipa Režić, Vinko Vukadin i Josip Rajzl. Možemo prijeći na glasovanje. Dobro, hvala lijepo. Za navedeni prijedlog glasalo je 18 vijećnika i možemo konstatirati da imamo predsjednika odbora za izbor imenovanja i članove odbora za izbor imenovanja, predsjednik Marinko Božić, a članovi Željka Goluža, Josipa Režić, Vinko Vukadin i Josip Rajzl. Idemo na 4. točku dnevnog reda današnje sjednice, to je izbor predsjednika gradskog vijeća. Pa molim prijedloge. Vijećnik Vinko Vukadin. Evo još jednom, poštovani predsjedavajući, za predsjednika gradskog vijeća grada Đakova predlažemo Marija Plavčića. Hvala lijepo. Ima li drugih prijedloga? Po svemu sudeći nema, pa možemo ovaj prijedlog staviti na usvajanje. Hvala lijepo. Sa 18 glasova za predsjednika gradskog vijeća u ovom sazivu izabran je Mario Plavčić. Poštovane vijećnice, uvaženi vijećnici, izražavam veliku zahvalnost za izbor na dužnost predsjednika gradskog vijeća grada Đakova. Smatram to ogromnom časti, ali još većom obvezom da zajedno radimo u interesu grada i rješavanju važnih pitanja za našu zajednicu. Radeći transparentno, otvoreno i u dogovoru sa svima vama, bez
političkih obilježja, nastojat ću ovo vaše povjerenje i opravdati. Nadam se da će biti u interesu svih vas, ponavljam još jednom, bez političkog opredjeljenja, samo u interesu grada i građana grada Đakova. Hvala vam lijepo. Možemo prijeći na iduću točku dnevnog reda, a to je izbor potpredsjednika Gradskog vijeća iz reda većine. Molim vas, prijedlog. Vinko Vukadin, vijećnik, izvolite. Hvala lijepa još jednom, gospodine predsjedniče. Za potpredsjednika Gradskog vijeća grada Đakova iz redova većine u Gradskom vijeću predlažemo Marina Hrastovića. Hvala lijepo. Drugih prijedloga, pretpostavljam, nema. Pa možemo staviti ovaj prijedlog na usvajanje. Dobro, evo vidimo da su svi glasovali. Sa 18 glasova za potpredsjednika Gradskog vijeća iz redova većine izabran je vijećnik Marin Hrastović. Čestitam. Dobro, sad ćemo odrediti pauzu od 10 minuta prije nastavka sjednice. Dakle, prije nastavka sjednice imamo pauzu 10 minuta vezano za izbor predsjednika i članova Odbora za statutarno pravna pitanja, izbor predsjednika i članova Odbora za financije i gospodarstvo, imenovanje predsjednika i članova Povjerenstva za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Đakova, imenovanju predsjednika i članova Povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda. Stanka od 10 minuta, molim vas. Dnevnog reda, prijedlog rješenja o pod a. izboru predsjednika i članova Odbora za statutarno pravna pitanja, pod b. izboru predsjednika i članova Odbora za financije i gospodarstvo, pod c. imenovanju predsjednika i članova Povjerenstva za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Đakova i pod d. imenovanju predsjednika i članova Povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda. Pa evo, molim prijedlog povjerenstva. Marinko Božić, vijećnik, izvolite. Dobar večer svima. Odbor za izbor i imenovanja predlaže Gradskom vijeću grada Đakova da se za predsjednika i članove Odbora za statutarno pravna pitanja izaberu Mario Plavčić za predsjednika, Stjepan Brevulj za člana, Vedrana Bačić-Jackanić za člana, Željko Šarčević za člana i Jurica Jurić za člana. Odbor za izbor i imenovanja predlaže Gradskom vijeću grada Đakova da se za predsjednika i članove Odbora za financije i gospodarstvo izaberu Marin Hrastović za predsjednika, Zrinka Kurtek za člana, Ivana Jaman za člana, Ivan Šetka za člana i Goran Tremboš za člana.
Odbor za izbor i imenovanja predlaže Gradskome vijeću grada Đakova da se za predsjednika i članove Povjerenstva za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Đakova imenuju Matija Bilančić za predsjednika, Jure Tomić za člana i Dario Rajić za člana. Odbor za izbor i imenovanja predlaže Gradskome vijeću grada Đakova da se za predsjednika i članove Povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda imenuju Robert Išasegi za predsjednika, Marko Ivaković za člana, Igor Imrović za člana, Davor Pašalić za člana i Zrinko Mikić za člana. Hvala lijepo. Hvala vam. Ima li drugi prijedloga? Vijećnik Ivica Mandić, izvolite. Hvala lijepo. Gospodine predsjedniče, iskrene čestitke na vašem izboru i imam želju da ostanete na ovoj razini kao do sada. Evo, do sada smo iz ovog dijela opozicije podržavali sve prijedloge jednoglasno. I sada nemamo nikakvih problema sa prijedlogom. Ali ako vi na ovakav način doživljate opoziciju da nijedan član iz nijedne opozicijske stranke ne može biti ni u jednom radnom tijelu, onda je to demokracija na vaš način. Imate pravo i ja se u ime svih izabranih vijećnika opozicije zahvaljujem na dužnom poštovanju prema nama. Hvala lijepo i prema građanima koji su glasali za nas. Hvala lijepo. Za riječ se javio vijećnik Marin Hrastović. Hvala lijepo. Pa evo, samo bih komentirao u prošlom sazivu gradskog vijeća, a mislim i u onom prethodnom, članovi oporbe su bili uključeni u rad, odnosno bili su imenovani u odbore koje imenuje gradsko vijeće, ali nažalost pokazalo se da te osobe nisu dolazile na sjednice i često je bio problem skupiti kvorum da bi se sjednice tih odbora mogle održati. Ovaj odbor za statutarno pravna pitanja i financije i gospodarstvo mora se održati prije svake sjednice vijeća i proći gotovo sve točke dnevnog reda i dati svoje mišljenje, odnosno suglasnost na iste. Također je ovo povjerenstvo za suše i uvođenje u posjed isto su nešto što konstantno treba funkcionirati i ne može se da se ne dolazi. Mi nismo protiv toga da možda i članovi oporbe budu članovi, ali zbog sada se moraju sastati ova prva dva odbora kako bi donijeli mišljenje o prijedlogu rebalansa. Stoga je naš prijedlog ide u ovom smjeru, a isto tako bitno je naglasiti da do 2017. članovi oporbe, kad ste između ostalog i vi bili i dogradonačelnik, ako se ne varam, nisu bili uključeni u rad tih odbora. Hvala lijepo. Vijećnik, gospodin Ivica Mandić. Ne znam je li to je bila replika, ali... Nije replika, nego... Dobro. Hvala lijepo gospodinu potpredsjedniku. Meni je jasno kako funkcionira vijeće i kako se donose odluke. I uvijek je da većina odbora bude od pozicije, a opozicija tako da ovo priča o kvorumu ne drži vodu. U vremenu kad sam obnašao dužnosti, opozicija je bila zastupljena. Ali to opet ne znači, ako je nešto bilo loše, pokušajmo to ispraviti da to bude bolje. Ja nisam ovdje govorio da sam ja protiv ovih prijedloga. Ja razumijem to sve, ali nemoguće da od 24 osobe nijedna osoba nije. Da ste govorili o stručnim osobama, onda bi razumio. Ako je u pitanje za financije, za gospodarstvo, za štete, da ste rekli, radi se o stručnim osobama u kojima imamo povjerenje, onda na mjesto. Ali ovdje je samo broj zadovoljen. I ni sada ja uopće ne zazirem od ovog predloga. Do sada sve vaše predloge podržali. Ali bude mi neobično, s obzirom da imam puno
i vijećničkih mandata i županijski, čak i zastupnik u Saboru, da se na ovakav način odnosi. To nije demokratski i to je loš put, a vi mene možete uvjeravati nešto drugo. Evo, hvala lijepo. I molio bih samo za ubuduće da se konzultira i ako neko kaže da će se prihvatiti, ako ne dolazi, pa izbor za imenovanje se smijeni i gotovo. 2 puta ne dođeš, nema. Hvala. Dogradonačelnik Antun Galić, zamjenik, gradonačelnik mu je dao ovlasti. Je. Molim vas, predsjedavajući, da ne dozvolite dobacivanje sa mjesta, nego svakog dobije po poslovniku vijeća grada Đakova riječ, tada da dođe ovdje neka se obrati s onim što ima za reći. Znači ovako, svim vijećnicima i vijećnicama u gradskom vijeću, evo da odgovorim iz prijašnjih saziva, ja kao zamjenik gradonačelnika imam papir od gradonačelnika, znači gdje je punomoć potpisana, da ja mogu to njemu dati, tako da znate da imam papir. Nisam kao neke stranke koje bez papira koriste krčme gradske prostore ili ne znam već čije, bez da ih treba 1-2 dana, a nemaju papir da napuste sjednice gradskog vijeća. Samo ću kratko reći. Čuo sam se s gospodinom Raspudićem neki dan, pitao sam ga kada je on vodio Hrvatsku demokratsku zajednicu, rekao da je bilo dinamično u ono vrijeme, da se baš unosilo i u lice, vijećnik vijećniku i tako dalje, pa evo mislim da to nećemo doživjeti, došla su nekakva malo više, smo demokratičniji, tolerantniji, možemo primiti svaku riječ, tolerancija na nivou da bude, treba svakom reći ono što misli, naravno nekakvim standardima i normama pristojnosti ili barem onako kako su nas naši roditelji odgojili. Barem onako, ako su nas odgojili da budemo nekulturni, bit ćemo nekulturni, ako su nas odgojili da budemo, odbacujemo sa mjesta, dobacivat ćemo i tako dalje. Što se tiče, znači ja pratim političku scenu grada Đakova, tamo sjećam se onih izbora 2009. godine, tada je bilo jako polarizirano i podijeljeno na 2 strane, znači niti u jednom tijelu u gradu Đakovu nije bilo predstavnika opozicije. Pa je se to sve tako krčmilo i događalo do 2013. godine, kada su bili izbori, jednom kratkom vremenu je bilo ponuđeno, onda se to preko noći izbrisalo i opet su bili samo ona strana koja se prosložila za vladajuće, bila je u gradskim odborima. Ja ću reći da, evo, gradonačelnik je rekao, ali i predsjedniče, bilo je predloženo, znači, od strane vladajuće većine kandidati, nismo dobili prijedloge od opozicije da predlože svoje kandidate, što je gradonačelnik jasno rekao, ne trebamo se ponavljati da što nije Sveto pismo da se i vijećnik, potpredsjednik vijeća Marin Hrastović, da nije da se neće promijeniti, ali ću vam evo reći, već kad se pozivate, cijenjeni gospodine Vječiće, gospodine Mandić, kad se pozivate na stručnost i svoj rad, pa ću reći, evo, što se tiče obrazloženja, imenovanje predsjednika i članova povjerenstva za uvođenje posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske itekako se bitne stručne osobe. Pa je članak 39 stavak 2 Zakona o poljoprivrednom zemljištu rekao da je propisano da povjerenstvo za uvođenje u posjed čine 3 člana i to pravne, geodetske i agronomske struke koje imenuje predstavničko tijelo jedinice lokalne samouprave, odnosno grada Đakova. Tako da evo, kad nešto iznosimo za ovom govornicom, ja ću reći najsvečanijeg tijela grada Đakova, znači predstavničkog tijela gradskog vijeća, da se držimo i da barem upoznamo se, pročitamo zakon, ako ne znamo o njemu što pričamo, onda da se barem suzdržimo. Tako da evo, tu ima među predloženim članovima, znači, odbora koje su tijela gradskog vijeća, ima i stručnih ljudi, a ja koliko sam evo iz pročitanog prijedloga čuo, ima možda jedno 20% i nestranačkih osoba. Hvala. Hvala zamjeniku gradonačelnika. Javlja li se još itko za riječ? Ako ne, onda idemo na glasovanje. Pa idemo redom. Dakle, predloženi predsjednik i članovi odbora za statutarno pravna pitanja su Mario Plavčić za predsjednika, Stjepan Brevulj za člana, Vedrana Bačić-Jackanić za člana, Željko Šarčević za člana i Jurica Jurić za člana. Možemo staviti na glasovanje.
Dobro, koliko vidim svi su glasovali, svi nazočni. Dakle, za predsjednika i članove Odbora za statutarno pravna pitanja izabrani su Mario Plavčić za predsjednika, Stjepan Brevolj za člana, Vedrana Bačić-Ackanić za člana, Željko Šarčević za člana i Jurica Jurić za člana s 11 glasova za, 1 protiv i 6 suzdržanih. Idemo dalje. Za predsjednika i članove Odbora za financije i gospodarstvo predloženi su Marin Hrastović za predsjednika, Zrinka Kurtek, Ivana Jaman, Ivan Šetka i Goran Tremboš za članove. Možemo staviti na glasovanje. Svi su glasovali. S 10 glasova za, 2 protiv i 6 suzdržanih, za predsjednika i članove Odbora za financije i gospodarstvo izabrani su Marin Hrastović za predsjednika, Zrinka Kurtek, Ivana Jaman, Ivan Šetka i Goran Tremboš za članove. Hvala lijepo. Dalje. Predsjednik i članovi Povjerenstva za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Đakova. Za predsjednika predložen je Matija Bilandžić, za članove Jure Tomić i Dario Rajić. Možemo staviti na glasovanje. Koliko vidim, svi su glasovali. S 10 glasova za, 1 protiv i 7 suzdržanih, za predsjednika i članove Povjerenstva za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Đakova imenovani su Matija Bilandžić za predsjednika, Jure Tomić i Dario Rajić za članove. Hvala lijepo. Možemo dalje. I zadnji prijedlog za predsjednika i članove Povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda predloženi su Robert Išasegi za predsjednika, Marko Ivanković, Igor Imrović, Davor Pašalić i Zrinko Mikić za članove. Možemo staviti na usvajanje. Dobro. S 11 glasova za i 7 suzdržanih. Za predsjednika i članove Povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda imenuju se Robert Išasegi za predsjednika, Marko Ivaković, Igor Imrović, Davor Pašalić i Zrinko Mikić za članove. S time smo zaključili 6. točku dnevnog reda i stigli smo do 7. točke dnevnog reda, to je prijedlog drugog rebalansa proračuna grada Đakova
za 2025. godinu. Drugu, izmjenu i dopunu programa građenja komunalne infrastrukture na području grada Đakova za 2025. godinu. Izmjenu programa javnih potreba u kulturi grada Đakova za 2025. godinu. Izmjene programa javnih potreba u sportu na području grada Đakova za 2025. godinu i izmjenu programa javnih potreba u predškolskom odgoju grada Đakova za 2025. godinu. Prije te točke ćemo odrediti stanku od 30 minuta. Hvala lijepo. Evo nas na 7. točki dnevnog reda. Prije nego što krenemo sa 7. točkom, konstatiram da je na sjednici trenutno nazočno 12 vijećnika. Možemo na 7. točku dnevnog reda. Ja ću samo naglasiti da su odbori za statutarno pravna pitanja i odbor za financije i gospodarstvo održali u stanci prvu zajedničku sjednicu i predlažu donošenje rebalansa proračuna i programa u predloženom tekstu. Evo, molim predlagatelja. Gradonačelniče, izvolite. Zahvaljujem. Evo, o ovoj točki je bilo nešto riječi i na samom početku ove konstituirajuće sjednice pri prijedlogu za nadopunu dnevnog reda. Kao što sam i rekao, ali evo, ponovit ću da, iako možda ovako neuobičajeno je da možda na prvoj konstituirajućoj sjednici odmah ide, da sjednica postaje i praktički radna sjednica, ali iz razloga koje sam naveo na početku, držim da je opravdano zašto odmah idemo na današnjoj sjednici u drugi rebalans proračuna grada Đakova. Svakako je on bio planiran, to nije nešto nepoznato, to smo najavljivali još tamo i ljetos nakon onih prvih izbora, pa nakon što gradska vijeća nisu bila konstituirana tijekom lipnja, srpnja i kolovoza. I mogli smo mi ići u ovaj rebalans proračuna i uz proračun, kao što je uobičajeno, koji će biti vjerojatno sredinom prosinca pred gradskim vijećem, no tad bi bilo vrlo upitno, odnosno praktički nemoguće do kraja provesti postupak dodjela potpora u gospodarstvu i obrtništvu, s obzirom da tek nakon što gradsko vijeće rebalansom podigne iznos na one tamo aktivnosti potpore u gospodarstvu sa prvotnih 350.000 na predloženih 500.000 eura, ću možda donijeti odluku, onu preliminarnu odluku, kako bi svi koji su prošli administrativnu provjeru oko 300 ugovora mogli potpisati za ulaganje, to vrlo vrijedna ulaganja na području gospodarstva i obrtništva grada Đakova. To je nešto što smo radili prethodnih godina, to je bila praksa da pred kraj godine rebalansom predlažem da se poveća iznos kako bi svi mogli dobiti potpore. Namjera je to učiniti i ove godine, no kažem kako postoji još procedura, rokovi, odnosno nakon što se odluka objavi, pa ona je razdoblje za potencijalne žalbe, pa se te žalbe moraju riješiti, pa onda konačna odluka, ugovaranje, isplata, kako bismo bili sigurni da će to sve biti gotovo do kraja ove proračunske godine. Prijedlog je, zato je prijedlog proračuna danas pred vama. Malo ovako općenito o brojkama, ovim rebalansom smanjuje se proračun grada Đakova godišnji sa 38.900.000 eura na okruglih 38 milijuna eura. Opet kažem, to nije nešto neobičajno, to je nešto što smo svake godine radili. Kad se proračun predlaže, mi znamo da on neće biti u tim iznosima izrealiziran, nego jednostavno kako godina ide, neke stvari se uspiju riješiti, neke se ne uspiju riješiti, a vjerujem da možda vas najviše interesira koja su sad to povećanja u ovoj drugom rebalansu ovogodišnjeg proračuna, pa ću samo ovako možda taksativno ih nabrojati neke najbitnije stvari. Osim ovih 150.000 eura na gospodarstvu koje sam spomenuo, tu je povećanje na aktivnosti za provedbu lokalnih izbora. Kako smo mi ove godine u proračunu inicijalno imali predviđena sredstva za izbore u 5. mjesecu, nije bilo u proračunu predviđeno da ćemo imati još jedne izbore, stoga je potrebno tu aktivnost povećati za 35.000 eura kako bi se mogli isplatiti one naknade biračkim odborima i ostali materijalni troškovi potrebni za provođenje ovih ponovljenih izbora za gradsko vijeće. I u proračunu za iduću godinu ćemo imati istu proračunsku aktivnost, opet sa nekim iznosom, nekih 10.000 eura za troškove refundacije izborne promidžbe. Onda tamo na onim pozicijama sporta povećanje za 30.000 eura na temelju zahtjeva zajednice sportskih udruga, prvenstveno zbog povećanih potreba HNK Đakova Croacije,
što sam također bio jasno i javno komunicirao. Oni su ove godine izborili nastup u višem rangu u jedinstvenoj drugoj Hrvatskoj nogometnoj ligi gdje su im troškovi porasli i očekuje se da grad stane iza svoga sportskog kolektiva koji je izborio, kažem, ove godine nastup u tom prestižnom rangu hrvatskoga nogometa. Onda tamo povećanje onim aktivnostima svome gradu za blagdan Advent za 65.000 eura, pa povećanje na kamatama za sufinanciranje kamata za stambene kredite se pokazalo kao vrlo dobra mjera gdje naši sugrađani pozitivno na nju reagiraju, puno ih se prijavilo i kako bi imali dovoljno novaca ove godine za sufinanciranje sve te kamate predlažemo dodatno povećanje i te pozicije, pa kapitalna dotacija u školstvu za 35.000 eura, pa rashodi za plaće za 143.000 eura, s time da moram tu napomenuti da se ne radi o povećanju mase za isplatu plaća, nama se osnovica, odnosno plaće ove godine nisu povećavale, nego se radi o primjeni nove metodologije gdje će se plaća koja će biti isplaćena za prosinac u siječnju nagodinu će teretiti proračun ove godine, pa onda dodatna ulaganja u gradsku dvoranu za 22.000 eura, pa povećanje kapitalne dotacije Đakovačkom vodovodu za 240.000 eura, sa nekih 350 na gotovo 590.000 eura. Svjedoci smo da smo imali ove godine značajne investicije, a dobar dio njih je bio u suradnji sa Đakovačkim vodovodom gdje su oni ulagali u izgradnju vodoopskrbnog sustava i sustava odvodnje, gdje onda grad Đakovo njima kapitalno dotira kako bi oni mogli graditi mrežu za potrebe grada Đakova, odnosno naših sugrađana, pa na povećanje na aktivnosti izgradnje javne rasvjete za 100.000 eura, pa ulaganje u sportske objekte dodatnih 36.000 eura i još niz drugih možda ne toliko, da kažem, značajnih povećanja. Ako ima potrebe za bilo kakvim pojašnjenjima, evo tu sam ili ja ili nadležna pročelnica ili voditeljica odsjeka za financije. Evo, hvala. Hvala, gradonačelniče. Otvaram raspravu. Molim, vijećnik Ivan Mihalj, izvolite. Evo, zahvaljujem predsjedavajući i čestitam još jednom na funkciji. Također iskoristio bih ovu priliku da čestitam svim izabranim vijećnicama i vijećnicima. Razlog javljanja je jer neću biti za rebalans proračuna iz proceduralnih razloga. Materijali za rebalans dostavljeni su tek na sjednici, a u točki dnevnog reda nije bilo najavljeno da ćemo o tom raspravljati. Kao vijećnik smatram da je nužno imati sve dokumente i materijale unaprijed i da sve bude na transparentan način. Čuli smo neke točke iz dnevnog reda, ali nažalost nismo imali dovoljno vremena da to proučimo i nadam se evo, da u nekim budućim vremenima ćete malo transparentnije i informacije širiti pravovremeno. Evo, hvala. Uz dopuštenje gradonačelnika, zamjenik gradonačelnika Antun Galić. Evo, cijenjeni vijećniče, na vaše obrazloženje samo sam dužan ispraviti da se ne radi o netransparentnosti. Kad govorimo riječ transparentno ili netransparentno, onda znači da se nešto krije, nije vidljivo i tako dalje. Ako pričamo o transparentnosti, odnosno ovdje pričamo o proceduri, ne možete dobiti materijal vijećnici za sjednicu, odnosno za dnevni red koji nije izglasan. Znači, po zakonu, pročelnik nadležnog ureda koji saziva konstituirajuću sjednicu je sazvao prvu konstituirajuću sjednicu nakon ponovljenih izbora za gradsko vijeće sa točkama dnevnog reda kako i zakon nalaže. I nitko nije mogao poslati točke dnevnog reda koje nisu na samoj sjednici, znači dio dnevnog reda. Znači, molio bih vas samo, znači, kad koristimo i da se evo nekakvu kulturu političku svi zajedno, kako i mi s ove strane i vi s one strane, koristimo ili ljude zbunjujemo, onda ljudi odmah misle nešto se krade, nešto se, znači, nije stvar o netransparentnošću, ovdje je stvar o proceduri.
Znači, ne možemo dobiti nešto dok nije točka dnevnog reda. Znači, jedino moguće je bilo na sjednici konstituirajućoj ići u dopunu dnevnog reda i tek nakon nekoliko puta je rekla. Samo ja apeliram, znači da se ne govori da nešto nije transparentno, nego je u ovom slučaju jedino po proceduri, jedino moguće. Hvala zamjeniku gradonačelnika. Javlja li se još itko za riječ? A javlja se vijećnik Krešimir Uzon. Izvolite. Ja vas sve pozdravljam. Nadovezao bi se samo za ovaj rebalans proračuna. Bio sam obrtnik 18 godina aktivno i znam šta znači za, pogotovo u ovom periodu obrtništva kad je sve mrtvo, dobiti neku potporu grada. Volio bih da to sad malo samo nam još pojasnite kolika količina ide za obrtnike i kolika količina ide za neke druge stavke. Što se mene tiče, ja sam samo obrtnik i bilo bi ružno da ne dam za svoje ljude koji su u gradu ruku, pa bi volio samo da mi se to ukratko objasni. Hvala. Hvala vijećniče. Riječ ima gradonačelnik Mario Mandarić. Dobro, hvala. Evo, dobro pitanje zapravo, s tim da ne mogu u ovom trenutku reći u toj masi prijava koliko je od njih ustrojbeni oblik obrta, a koliko ih je u formi tvrtke, znači d.o.o. ili je d.o.o. Osobno držim da nije toliko bitno da li je netko obrtnik ili je privrednik u smislu da li je d.o.o. ili je d.o.o. Bitno je da li netko ima poduzetničke aktivnosti kojima privređuje i dodatno unapređuje ovdje rast i razvoj grada Đakova, zapošljava, stvara dohodak i cijelu tu priču. Rekao sam da je oko 300 ugovora bi trebalo biti potpisano, a u slučaju da ne idemo sada u ovaj rebalans, 97 ugovora bi ostalo praktički ispod ove crte ako se zadržimo na postojećih 350.000 eura. Hvala gradonačelniče. Javlja li se još itko za riječ? Ako ne, zaključujem raspravu i možemo ići na usvajanje. Dakle, prijedlog pod A drugog rebalansa proračuna grada Đakova za 2025. godinu. Tehnički problemi. Dobro, hvala lijepo. Dakle, prijedlog drugog rebalansa proračuna grada Đakova za 2025. godinu usvojen je sa 11 glasova za i 1 protiv. Možemo dalje. Prijedlog pod B. Druga izmjena i dopuna programa građenja komunalne infrastrukture na području grada Đakova za 2025. godinu. Hvala lijepo. Druga izmjena i dopuna programa građenja komunalne infrastrukture na području grada Đakova za 2025. godinu usvojena je sa 11 glasova za i 1 glasom protiv. Možemo ići na
iduće glasovanje, to je izmjena programa javnih potreba u kulturi grada Đakova za 2025. godinu. Dobro. Dakle, izmjena programa javnih potreba u kulturi grada Đakova za 2025. godinu izglasana je sa 10 glasova za, 1 protiv i 1 suzdržanim glasom. Hvala lijepo. Pred nama je prijedlog izmjene programa javnih potreba u sportu na području grada Đakova za 2025. godinu, pa možemo pristupiti glasovanju. Svi su glasovali. Hvala lijepo. Izmjene programa javnih potreba u sportu na području grada Đakova za 2025. godinu izglasane su s 11 glasova za i 1 glasom protiv. I stigli smo do izmjene programa javnih potreba u predškolskom odgoju grada Đakova za 2025. godinu, pa možemo pristupiti glasovanju i po ovoj točki. Izmjena programa javnih potreba u predškolskom odgoju grada Đakova za 2025. godinu izglasane su s 11 glasova za i 1 glasom protiv. S time smo i završili 7. točku današnjeg dnevnog reda i prelazimo na 8. Prijedlog izmjena programa u poljoprivredi i ruralnom razvoju na području grada Đakova za razdoblje od 2024. do 2026. godine. Odbori su održali prvu zajedničku sjednicu i predlažu donošenje izmjena programa u poljoprivredi i ruralnom razvoju na području grada Đakova za razdoblje od 2024. do 2026. jednoglasnom odlukom, pa evo, to je samo za uvod, a gradonačelnik je predlagatelj. Izvolite. Zahvaljujem. Pred vama su izmjene programa potpore poljoprivredi i ruralnom razvoju u grada Đakova za ovo trogodišnje razdoblje od 2024. do 2026. godine. Radi se isključivo o usklađenju sa izmjenom uredbe komisije koja definira visinu de minimis potpore. Ona je nekad bila 30.000 eura u ovom trogodišnjem razdoblju, sad je definirana na 50.000 eura, pa u skladu s time i mi našu odluku korigiramo. Ova odluka je bila na javnom savjetovanju i dobila je i pozitivno mišljenje Ministarstva poljoprivrede, što je nužan preduvjet da bi i gradsko vijeće usvojilo izmjene programa. Evo, hvala. Hvala gradonačelniku. Otvaram raspravu. Javlja li se itko za riječ? Čini mi se da ne. Ako ne, zaključujem raspravu i stavljam 8. točku na usvajanje. Izmjena programa u poljoprivredi i ruralnom razvoju na području grada Đakova za razdoblje od 2024. do 2026. godine izglasana je s 11 glasova za i 1 glasom protiv. Ovom točkom iscrpili smo u biti sve točke, ovom odlukom iscrpili smo sve točke dnevnog reda i zaključujem prvu konstituirajuću sjednicu Gradskog vijeća grada Đakova. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.